Srdačno pozdravljam, zahvaljujem se što ste došli na ovu konferenciju za medije Hrvatskih suverenista. Predsjedništvo Hrvatskih suverenista je donijelo jednoglasnu odluku vezano za predsjedničke izbore. S obzirom da, nažalost, nisu uslišani naši vapaji i prijedlozi da stranke od centra na desno imaju jednog kandidata, nego imamo, nažalost, nekoliko, naš stav je i preporuka našim članovima da glasaju po svojoj savjesti, ali preporučamo da među ponuđenim kandidatima biraju između gospodina Mire Bulja, gospođe Branke Lozo i gospodina Tomislava Jonjića. Žao nam je evo što nismo uspjeli dogovoriti jednog zajedničkog kandidata. Upravo zbog svega toga suverenisti nisu htjeli izaći sa svojim kandidatom, da ne dolazi do cjepkanja glasova, ali evo, vjerujem da će biti prilike na sljedećim izborima. Uglavnom, preporuka našim članovima je da između ova tri kandidata od centra na desno daju svoju potporu i nadamo se o što boljim rezultatima. Ne, mi nemamo svog kandidata. Znači, mi smo inzistirali, molili, apelirali na naše kolege sa spektra od centra na desno da imamo svi jednog kandidata. Do toga, nažalost, nije došlo. Svaka stranka, naravno, gleda neki svoj smjer, svoj put. Mi upravo zbog svega toga nismo istaknuli svog kandidata da ne bi došlo do dodatnog cjepkanja, ali s obzirom da ovo trenutno što imamo, preporučamo našim glasačima i simpatizerima da biraju između ova tri kandidata, tu nećemo moći pogriješiti. Zašto ova tri? Zašto ne neki, ne znam, Primorac ili ovak neko drugi? Što? Dragan Primorac se nije kandidat desnica, znači. Dragan Primorac je kandidat lijevo-liberalnog HDZ-a, globalističkih struja. On za nas nije nikad bio u opciji, niti će biti u opciji. To što je njega podržao DP, za nas DP uopće nije stranka desnice. Oni su HDZ broj 2.